Nakon 15 godina u Tomislavgradu ponovno je održan izbor za Miss Dijaspore. 25-godišnja Tomislava Dukić odnijela je lentu najljepše, dok je za zabavu bio zadužen kralj Dijaspore Mate Bulić. Što ovaj izbor donosi novoizabranoj misici, tko je najveća podrška, te je li sve spremno za finale izbora za Miss Hrvatske, zna naš Hrvoje Krolo. Tomislavgrad je ovog vikenda bio središte ljepote. Nakon više od desetljeća ponovno je održan izbor za Miss Dijaspore. Krunu najljepše odnijela je Tomislava Dukić, koja je na izbor došla nagovorom majke. Pa emocije trenutno, jako sam sretna svakako i radi izbora općenito, što sam upoznala stvarno divne ljude. Što se tiče organizacije, bili su super i očekivala pobjedu, iskreno nisam. Tomislava je završila kineziološki fakultet u Splitu. Za sebe kaže da je disciplinirana i predana sportskim aktivnostima te zdravom životu. Iako joj je ovo bio prvi izlet u modni svijet, sve je bilo lakše, kaže nam uz veliku potporu dečka. Nepisano pravilo da uz misice uvijek idu nogometaši je dobro poznato. A kakva je situacija kod Tomislave? Ljubav ne pita, tako da... Znači, tvoj dečko nije nogometaš? Je. Pa što se mene tiče i mog dečka, to je zapravo ljubav od djetinjstva, samo što je naša ta ljubavna pričica počela prije nekih 5 godina. Prvom i drugom pratiljom proglašene su Monika Budulović i Margita Hrženjak, kojima je najzahtjevniji dio izbora bio, kako nam kažu, pitanja stručnog žirija. Pitanje je bilo što bi ja učinila kao Miss Dijaspore. Da, moj odgovor je bio da bi svijetu prikazala našu kulturu, približila naše običaje i jedinstvenost obitelji. Dobila sam pitanje koje sam hrvatske običaje i tradicije očuvala, i nedeljna misa, nedeljno okupljanje s obitelji, da se upotpuni ta neka toplina svakog doma. Izbora za Miss Dijaspore okupljena je raspjevao pjevač Mate Bulić, kralj Dijaspore, unatoč životu u Njemačkoj svaki svoj slobodni trenutak koristi za posjete u rodnoj Hercegovini. Ja sam tu priču bio uključen možda prije 25 godina. I još kad je u stvari i ranije Krokjanica bila još i onda smo mi to zajedno s njom radili. I da na neki način su me zvali stalno, ja sam razvio iz razloga toga što sam vidio da ta priča, a već kao dijasporska priča, ima nekakvu svoju dimenziju, svoju snagu, svoju emociju, svoje nešto što se treba prepoznati. Ovim izborom okupljene su sve finalistice koje će se predstaviti na glavnom izboru u Zagrebu i pokušati osvojiti željenu krunu iz Hrvatske za Miss svijeta. Malo su se pravila promijenila i na svjetskom izboru. Dakle, oni nas prepoznaju kao jednu naciju brineta, tamnih ljudi, žena, ali propozicije su malo drugačije. Ne gleda se samo naravno ljepota, nego se gledaju i te kategorije. Dakle, djevojka kao prvo u svojoj zemlji mora se baviti humanitarnim radom. Tko će biti nova Miss Hrvatske za Miss svijeta? Doznaćemo na izboru 27. studenog u Zagrebu.